što se tiče opskrbe energijom u Republici Hrvatskoj, svi građani, a i poduzetništvo, mogu biti sigurni. Naša skladišta plinska su gotovo popunjena u cijelosti, na taj način osiguravamo energetsku sigurnost. Kao što znate, imamo i naš LNG terminal koji je dovoljan za i više nego dovoljan za naše kapacitete, a preko njega osiguravamo i sigurnost, stabilnost energetsku za susjedne zemlje, a tako isto i za Europu, Europsku uniju. U tom smislu radimo i dodatne investicije kako bi mogli pružiti veće kapacitete prema zapadnoj Europi. Što se tiče cijena električne energije i plina, sukladno svim pozitivnim propisima, procedurama, HERA će vrlo brzo, kroz nekih tjedan dana, izaći sa metodologijom izračuna. Imali smo blage korekcije na nizozemskom TTF-u koji je referentan za određivanje cijena. Međutim, imali smo i mjere ovih proteklih godina koje su regulirale cijene i osigurale socijalnu koheziju i sigurnost za naše građane. Razgovaramo o, kao što je uputa Europske komisije, o relaksiranju tih mjera, o kalibriranju tih mjera, ali svakako Vlada će voditi računa i prije svega i prvenstveno nam je interes, sigurnost i dostupnost energije za naše građane. U tom smislu mogu najaviti da eventualno će biti nekih blagih korekcija vezano za mjere, ali da bi cijene trebale ostati u postojećim okvirima ili uz blagi rast, koji ne bi trebao imati nikakvih negativnih efekata na građane i malo poduzetništvo u odnosu na koje je do sad bio reguliran, a veliki poduzetnici su i u ovom trenutku na tržišnom modelu.